to ti je mi rekao, vamo mi moram bankove mu posebno učitati. Nije mučiti to vamo bankove. Thank you.
Korga smo riješili. Evo ti korg, pravić set, unutra ti je i ne dira. I sve imaš. E, čekaj, nemaš, ovdje mi nije učito moje solo. Stani, to moram ići dole. Kako ćemo ići ovako? Stani, medija, što to nije učito. Sad imam još jedno iznenađenje za tebe, a mi treba sve koje tako sam da uvijek.